Mi dolazimo iz jednog grada koji je bio dosta negativno percipiran u Hrvatskoj javnosti. Zato provincija je došla udarac. Dakle, mi vraćamo udarac tako je percepcija našeg grada. Došao sam iz Sarajeva, tu živim već od 1997. Ali tu sam završio isto srednju školu, strojarski tehničar. Sve redovno, hvala Bogu, nijednu nisam pao i tako da. A radio sam kao klesar, grobar, te tako slične stvari, zato što jako teško naći posao. Ja sam tu u Knin stigao 95. u 9. mjesecu, to dakle, ima mjesec dana poslije Oluje. Završio sam tu srednju školu elektromehaničara. Nisam iz Knina, ali kao da jesam. Znači ono... Sam najljepše godine provela tu, baš mi je super, tu smo svi prijatelji. I znam da kad odemo na fakt da ćemo opet svi dočekati da dođemo, da se vidimo, da izađemo svi zajedno, zato što nekako... Doma je najljepše. Da. Svatko od njih voli ga na svoj način. Grad iz kojeg su uglavnom otišli, a onda došli oni koji nisu imali kamo. Grad uz koji ne prolazi autocesta, u kojem se zaustavljaju oni koji moraju, ostali žurno slijede putokaze, u prolazu misleći možda kako je baš dobro da ne žive ovdje. U Kninu su sive fasade, neuređene, sumorne ulice. Pogledi dodiruju napuštene prostore, kožu isušuje surova dinarska bura. Pogledate li tek površno, pomislit ćete da ovdje i danas caruju sjene nekih teških priča. Ovi ljudi nose teret siromaštva i beznađa. Malen, siv, neugledan grad u kotlini. Knin je provincija. Knin je provincija bio prije, Knin je provincija sada. I to nije samo usud Knina, to je usud gotovo svih gradova u Hrvatskoj, izuzevši Zagreb. Knin je urbana sredina u nekim svojim malim oazama urbanosti. Počelo je prije nekih 5 godina, znači 2000. godine, kad je skupina entuzijasta odlučila da pokrene nešto u ovome gradu u kojem nije bilo ništa. Dakle, htjeli smo samo pokazati da u Kninu postoje ljudi koji su isto tako željni nekih modernih događanja, zbivanja, kulture i htjeli su to sami sebi prirediti u svome gradu. Tako da smo na tom prvom festivalu, to je taj festival urbane kulture, novi neočekivani ciklus, broj 1. Ugostili smo TBF, Urbanu Legend, ugostili smo Dunju Knebel, dosta alternativnih teatara, da ih tako nazovemo. Organizirali smo okrugli stol, tribinu, imali smo prezentaciju nekih kratkih filmova i tako. Uglavnom, jedna vrsta multimedije je bila organizirana. A onda je organizirano još 5 festivala Novi neočekivani ciklus. Oživjela je tvrđava, grad u svoje ruke uzeli su kreativni mladi ljudi. Pali se svjetlo. Pisali su projekte, organizirali radionice, širili ideju nekog novog civilnog društva. Na rubovima ispačenoga grada pulsirao je drugi život. Život večeri slam poezije, koncerata, izložbi fotografija, video i DJ radionica. Fino nam je ovdje, nikom nije ovako, odsad sebi ja, svakog dana plako. Fino nam je ovdje, nikom nije ovako, odsad sebi ja, svakog dana plako. Ivica Šimić jedan je od rijetkih koji ima radno mjesto. Morate ići sami doktoru. Novinar je i voditelj na Radio Dinari. Izvanredni je student novinarstva u Zagrebu. Jedan od utemeljitelja udruge Humanost i urbana kultura. Prvi njegov veliki projekt, stroj za upravljanje vremenom, ostavio u nasljeđe niz fanzinova Knin Zin, časopisa koji se bave temama iz života subkulturne scene.
Organizirali su nabavu knjiga za svoju biblioteku. Tako ovdje svatko tko želi može besplatno posuditi knjige, stripove, časopise. U gradu opterećenom nasljeđem međunacionalnih netrpeljivosti, u surovosti poslijeratnog grča, oni su promišljali neki novi svijet. To je neka moj osobni trip, humanost i urbana kultura kao dvije stvari koje su zapravo nespojive. Urbana kultura je karakteristična za zapad. Međutim, za taj isti zapad je karakteristično otuđenje. Ljudi od ljudi nema humanosti. A ta humanost je karakteristična za ove naše krajeve, za Balkan. I znači čisto utopistički i Don Kihotovski se probalo spojiti te dvije nespojive stvari, a to su humanost i urbana kultura i to je skraćenica HUK. Zašto humanost i zašto urbana kultura? Urbana kultura zato što je u tom trenutku nedostajala ta kultura. Znači ljudi su mladi u Kninu, u to doba bili su željni te urbane kulture. A humanost zato što je to bilo neko vrijeme o kojem je humanost trebalo pokazati. Znači mi smo htjeli pokazati da se mi toga ne stidimo i ne bojimo i da jednostavno želimo biti humani i prema svima i prema svakome. Tijekom vremena na kraju ispalo je da je udruga HUK, dakle da je udruga HUK više udruga mladih. Jer da su se tu počeli skupljati mladi ljudi kojima jednostavno nije bilo stalo do nekih priča tko je tko, odakle je tko došao, što tko tu nešto radi, nego jednostavno su bili povezani s tim što su oni jedna generacija koja jednostavno želi se zabaviti dok je mlada, dakle ne želi ih neko drugi optereći nekim problemima za koje nisu krivi. Igor Barić svira u jednom od 10 bendova u gradu. Njegov je među najboljima. Zove se Enima. Kada nije u HUK-u i vodi glazbene radionice, piše glazbu. No on dobro zna. Život u Kninu nije pjesma. Popodne se uvijek svira. U HUK-u sam doslovice cijelo popodne. Tako da stupam u kontakt sa drugim bendovima, pokušavamo srediti neke gaže, koncerte. I jako nam uspijeva. I planiramo ponovo doći u Zagrebu, u Đure svirati. Gore nam bilo sjajno, pa hoćemo ponovo da ponovimo to. Što ove godine puno bolji i onda ćemo to pokazati gore. Vrati sjeda Tomaček tu. Pa da gubi vrijeme, ne gubi, on se s time zabavi. Idemo, vidimo da ide nešto nabolje. Mislim, nije da sad samo trud ide nekuda, znate, već baš je uporan, ne znam do koje dobi noći je tamo uvijek uz kompjuter, uz slušalice, uz gitaru, ali mi smo se s tim privikli, to nama ne smeta. Mislim, sve da ide svojim tokom ok, a ovako da je pošto djeca završila sad svoju školu da idu na ulicu, on se bavi muzikom, malo sportom i tako to. Bolje bi bilo još da radi, onda što kaže, ostalo mi još ženba. Ostalo je ženba. Sa djevojkom sam točno 3 godine. Jako mi je dobro, volim je, ona mene ako voli naravno. Ona mi je jedan izvor, drži me na nivou, tako da ima i osmijeh je tu i... A da nije ne baš super sve funkcioniralo, tako da... Uvijek moraš naći neko rame za, kažu ljudi, za plakanje i tako to. Ona studira u Zadru, zemljopis, etnologiju, antropologiju, jako teško, ali gura, ide. Naravno da me strah, zato što nemam posao, kao prvo. Stan, ne volim živjeti pod istim krovom, znači ne dolazi u obzir sa roditeljima, živjeti pod istim krovom. Jednostavno volim biti samostalan, a to mi ne dozvoljava. Nemam posla, nemam nikakvih prihoda, nemam. A što se tiče glazbe, dođe do ženidbe, glazba sa strane. Za svoj gušt, tako da bendova i to, jer glazba i ljubav ne mogu zajedno. Mala je nam broj 1, a ostalo se može po redu se slagati. To sam ja doslovce, to je moj taj karakter da, ne znam, kad me neko cijeni, poštuje, voli, 3 put više mu daje.
nisam baš uvjeren da Knin može pružiti za sad neke mogućnosti, ali tu je svakim danom sve bolje i bolje, tako da možda kroz par godina će biti puno bolja situacija i nadam se da ću moći ostati tu i raditi tu, što mi je želja velika. I radi ljudi koji su tu, s kojima se družim cijelu svoju mladost i djetinjstvo, i radi benda i radi mojih nekih hobija koje mogu raditi samo tu, ne drugdje. Ja sam u ovom periodu kao kit, ne radim ništa, tu sam po cijele dane i u kuku, tako da nemam baš nekih zanimljivosti u životu trenutno. Ovo je najzanimljivije što se meni događa. Bacim žir kroz grad, vikendom izađem sa ekipom i tako po gradu. Klasika. A kad padne večer i mrak prekrije opustošene gradske vizure, dnevne brige ostanu daleko iza njih. U džezu njihov grad prestaje biti ono što doista jest. Iza zatvorenih vrata život opet postaje proza, iluzija poetske riječi. Uzbudljiv kontrast, hermetički zatvoren svijet slike i mašte. Hvala vam što ste se odazvali i došli na promociju 4. broja revije UV, to je revija koja tih priča, koja objavljuje radove mladih autora za koje se toplo nadamo da će jednog dana postati jako poznati. Jesam li ja zaboravljena ideja? Na Barskoj stolici situacijom suvereno vlada još jedna hukovka, Nora Šaponja, apsolventica talijanskog i engleskog. Ona i Mihajlo učinili su sve da književna revija znakovitog naziva Urbani vračevi ne zamre. U početku bila je to revija kninskih autora, no sada su pozvali na natječaj mlade autore iz cijele regije. Od mnoštva prijavljenih izabrali najbolje. Mogu vam reći da je cilj taj da dakle postanemo neki priznati časopis u kojem bi mladi autori objavljivali svoje radove i da bi eventualno postojalo neko ime za početke stvaranja nekih autora koji bi eventualno poslije postali, ne znam, poznati ili afirmirani na hrvatskoj književnoj sceni. Urbani vračevi je bio kao nekakav poklik i bunt protiv nekih prilika koje su se nadvile nad ovim gradom, a koje su prije svega bile prilike dekonstrukcije, a ne konstrukcije. Ili ne moramo to tako reći dramatično, možemo samo reći da je to bilo jednostavno sivilo jednog poraća i da urbani vračevi, znači s tom svojom urbanošću, su se pozivali na nekakav bunt protiv nekih ušmalih prilika, kulturnih prilika. Sivilo poraća kao da nigdje nije tako doslovno kao ovdje. Kistanje su oko 20 minuta vožnje od Knina. Vozeći se pomislit ćete kako ovdje nema ničega. Siromašni pejsaži, samo kamen i makija. Činit će vam se da ova surova zemlja miruje, nijema, nepodatna, kao da ne daje ništa. No to je samo privid. Kako su za kistanje čuli u Tunisu? Microsoft je platio kartu, avionsku kartu do Tunisa. Tamo smo došli, bilo jako brzo se sve odvijalo, jel? Bili smo na hrvatskom štandu koji se isto tako tamo predstavljao hrvatske projekte. Svečanost je kratko trajala, zapravo došli smo, pokupili nagradu i vratili se. Pa to zapravo priča našeg najuspješnijeg projekta Youth HR, kojeg smo počeli prošle godine uz pomoć IRC-a, uz potporu Europske komisije i veleposlanstva Velike Britanije. Htjeli smo napraviti jednu internet stranicu koja će predstaviti sve udruge mladih, poglavito s ovoga područja. Stranicu smo prijavili na hrvatsko natjecanje za nagradu Svjetskog samita i tu smo izabrani za najbolji projekt u kategoriji e-uključenost, a kasnije smo prijavili projekti na svjetsko globalno natjecanje gdje smo osvojili 3. mjesto u kategoriji razvoj. Znači, to je nagrada Svjetskog samita za mlade u Tunisu koja pokušava prezentirati sadržaje koje mladi kreiraju do 30 godina. No nije to jedino po čemu su kistanje otišle u svijet. I svijet je došao u kistanje. Naš prvi projekt je bio međunarodni volonterski kamp koji je okupio 10 mladih ljudi iz cijeloga svijeta koji su spavali u školskoj dvorani i zajedno sa mladima iz kistanja
radili na uređenju Na tom kampu je bio izrađen jedan film koji su sami volonteri radili, film o volonterizmu i okistanju. Bilo im je zanimljivo vidjeti tu prirodu, raznoliko zapravo i doseljeničke populacije i domicilne populacije koja je tu bila. Bilo im je čudno vidjeti zapravo sva ta stradanja, ratna stradanja koja su tu bila, nakon toliko godina, nakon rata. Ali mislim da su oduševili svime time i puno su naučili i oni nas i mi njih. Paško stanuje u mjestu u kojem 90% ljudi živi od socijalne pomoći. Nakon rata na poziv vlade ovdje su se doselili Janjevci s Kosova. Njihove trgovine robom u koje su dolazili ljudi iz cijele regije propale su pred nemilosrdnom konkurencijom velikih trgovačkih centara. No u tim bolnim egzistencijalnim činjenicama Paško ne vidi veliki problem. Na drugoj sam godini studija računalstva u Kninu. Nakon završetka ću vjerojatno ostati u Kistanjama iz jednog razloga što Kistanje smatram jednom vrstom izazova. Tamo gdje nema zapravo ničega, gdje se treba nešto stvoriti, krenuti s početka, to mi je onako jedan izazov i želim tu početi nešto i stvoriti. Mislim da sam na dobrom tragu, pa i ova internet stranica koja je doživjela svjetski uspjeh iz jednog malog Kistanja predstavlja zapravo i Kistanje i Hrvatsku na jednoj međunarodnoj razini. I smatram da za uspjeh nije bitno biti u Zagrebu ili nekim većim centrima, da se može iz malog mjesta kao što je Kistanje. Znaju to i u Kninu. Za subotnji nastup u rockerskom kafiću pripremaju se djevojke iz Flatusa. Flatus zapravo je stručni naziv za prdec. Da. Sumporovodik, metan i amonijak. Evo naš volkan. To je Kata učila iz biologije i tako eto. Da. Ja ne jedino učila, jesam. A se ti nisi sjetla da se trijesio. Da. Možda smo mi još par naziva, ali ovo je bio najbolji. Sve tako neki stručni. Termini. Moramo biti zvijezde. Što im se odluči? Zvijezde za Hrvatsko ili Imanija? Pa ne znam baš kako će to svići, ali sa svem ne znam. Zapravo više je započelo kao hobi, malo, čak i nenadano, počeli smo svirati, kao ide nas a sad šta će biti, mislim da nam ne ostaje baš puno vremena da sve skupa vježbamo jer do kraja ove godine idemo na fakultet i što stignemo napraviti u jednoj godini napravit ćemo, ali ako se i kasnije nađemo nekad skupa sigurno ćemo još malo i odsvirati nešto, a sad baš da neka karijera bukne, U Kninu možda nekakvu karijeru nakon fakulteta sigurno ne možemo ostvariti u punom značenju smislu te karijere, ali kasnije, možda na neko, možda roditeljima doći, ne znam, preko praznika, sigurno, ako ne, vratit se vamo.
Sad smo već ipak došli da nismo baš sigurni da bismo... Pa više smo, ajmo reći, za grad emotivno vezani. Ovdje provodimo dobro vrijeme, našli smo super društvo, u školu nam je ok. Naša srednja škola je inače meni baš jedna od boljih škola. I zaista imamo i recimo određene kafiće u koje izlazimo i dosta je toga ovdje što će nama faliti, ali ako ćemo ići baš naš materijalni život izgraditi, nećemo moći u Kninu. To je onaj tužniji dio, ja ipak mislim da su potrebni neki mladi revolucionari, ali opet baš nisam spremna ići toliko daleko, ne znam. Možda nekad pokušati doći vamo, pa ako se nešto ovisi koji se faks završi, ali sad ja baš da ću nešto moći napraviti, ne Ali opet tu Knin nije unikat, mislim, jer u svakom malom gradu ne postoje tolike mogućnosti kolike postoje u nekom većem gradu. Pažljive pripreme pred ogledalom. Čeka ih prvi veći javni nastup u kultnom gradskom rock klubu A3. Sviraju dobro uvježbani dečki, došli su svi koji uhom znalca pomno prate gradsku glazbenu scenu. A kad se utiša buka i noćni provod prođe, život se nastavlja u Huku. Vježbom neutralizacije počinje proba dramske amaterske skupine Art Chicken. Već 2 godine nastupaju na klupskoj sceni i festivalima, najviše s predstavom Zločin u vikariji Tvika. Ovdje uvijek gužva. Mladi ljudi uče rad na računalima, prolaze glazbene, foto i video radionice. Inače, 300 minuta do punog sata, večera će biti gotovo kada sat otkuca 7. Nadam se da si napravila piturice sa sirom, jako volim tvoje piturice. Da, piturice sa sirom su usput poslesta, da ne? Ja ne dolazim ovdje u biti, to je moja druga kuća, tako da svakodnevno sam tu. Odem nekad odavde, dakle dinem se oko 11, 12, doručkujem tu sam do 6, u 6 zna se moja pauza do 7, od 7 do 10 sam opet tu. Ja znam da ćemo uspjeti da urbaniziramo ovu sredinu tu, iako je to jako teško. Da, uglavnom, na primjer, populacija koja sluša, na primjer, rock, znači sve što ima veze sa rockom ide u A3 ili u jazz. Dok, na primjer, šminkeri, oni prebivaju najviše od Matrixa i X-a, dok oni koji slušaju narodnu glazbu idu ili u Esmu ili u Dost. Ostali najviše. A njih je najviše. Ja, koliko god se trudim biti urbani, da odem, da. Zaglavim tamo, pošto ima nekih prijatelja koji slušaju narodnu i tako, onda odem. Ne mogu ja sad biti izuzetak, traži da nešto bude pomalo, ako njih 3 slušaju narodnu i kažu idemo na narodnu večeras, onda ja kažem ok, idemo na narodnu.
No vratimo se radije Huku i kninskoj svakodnevici. Nema grada koji ima ovakvu gradonačelnicu. Ona je mlada, lijepa, 25-godišnja ekonomistica. Josipa Rimac ponosno voli reći kako su priče o Kninu, siromašnom gradu slučaju, preuveličane. Kaže da grad ide naprijed. Smanjuje se nezaposlenost. Otvaraju poduzeća. Sve manje ljudi hrani se u pučkoj kuhinji. Ona i Hukovci žive različitim životima. Interesi su im drukčiji, ponekad i svjetonazor. No ona ima vlast, gradski novac, a oni mnogo pitanja za nju. Ja bih pitao gradonačelnicu 1000 kuna mjesečno iz gradskog proračuna, ništa više. 1000 kuna je potrebno da platimo račune, da platimo telefon, odnosno internet na kojem provode dosta vremena i održavanje prostora i to je sve što nam treba. Nažalost, na proračunu 42 milijuna kuna, 34 udruge, a želimo da ove godine proračun bude razvojni, a ne socijalni. Teško je udovoljiti svima. Knin je postao studentski grad. Moje pitanje gradonačelnici je što grad Knin i ona osobno misli napraviti u poboljšanju standarda studenata. Svi ovi popratni sadržaji kao što su prehrana, smještaj su bitni i moramo ih osigurati. Od samog početka radimo na tom dijelu, ali kako sam već spomenula, da se ne bi ponavljala, imamo problema uopće sa prostorom koji grad kao takve nema u svom vlasništvu. U pregovoru smo sa nekoliko institucija da bi osigurali prehranu studentima i isto tako smještaj. A u zadnjoj varijanti, ako ne uspijemo nešto adekvatno riješiti, onda grad Knin ipak ima već ima jedan pokazatelj koji kaže da moramo graditi zgradu za mlade, tako bi mogli to nazvati, u kojoj bi smjestili i udruge koje nemaju trenutno smještaja, i studentski dom i naravno studentsku prehranu. Proračun grada za ovu godinu za Huk je predvidio 8.000 kuna. Bila je ovo priča o jednom gradu specifične prošlosti i njegovim mladim ljudima. Onima koji su, kad je zato trebalo hrabrosti, uzvratili udarac. O urbanoj gerili koja je negirala predrasude, pokrenula neke nove svjetove, kulturom i idejama preskočila duboke društvene procijepe. Kad upoznate njih, pomislite da provincija doista stanuje negdje drugdje.